Naš lovni sustav postavljamo na sljedeći način. Koga čega nanjetne, komu čemu meni, skiš čiji, kapulcom mladon, meni, koga čega nanjetne, komu čemu meni, skiš čiji, kapulcom mladon. Na osnovni najlon postavljamo klizno olovo koji će omogućiti ribi da nesmetano vuče mamac i udicu. Zatim đegulin. Đegulin služi da pomogne da riba što manje osjeti najlone, jedan i drugi, a veže se na sljedeći način. Ova strana na glavni najlon se veže ovako. Na dužinu pelja napravite jednu omčicu koju provučete kroz đegulin. Sad napravite omču. I đegulin provučete kroz ovu omču. I lagano potegnete. Sad na osnovni najlon dodajemo tanji najlon koji može podnijeti manje opterećenja i samim tim će pukniti samo udice i nećete izgubiti đegulin i olovo. On se veže na sljedeći način. Pošto nam đegulin nije sada slobodan, moramo ga vezati na sljedeći način. Jedan kraj najlona provucete kroz đegulin, opet na dužinu pelja, napravite čvor, ovako napravite omču i ponovo ovaj kraj ponovo provucite nekoliko puta kroz omču. 1, 2 i 3 i jednostavno povucite, napravit će se osmica i to je to. I sad je ovaj dio predveza gdje dolazi udica puno tanji od ovoga i tu će se lako doći do pucanja ako vam zapne udica, tako da ne gubite olovo i đegulin. A udicu vežemo na sljedeći način. Na dužinu pelja napravite omču, znači omču, udicu postavljamo na omču između prstiju i ovaj dio najlona lagano motamo oko udice i oko ovoga kraja. Nekoliko puta. 1, 2, 3, 4, 5 i ovaj kraj jednostavno povučete. I vaša udica je vezana. Višak odrežemo. I sad još između đegulina i glavnog klizećeg olova postavljamo jednu malu perlicu. Ili ako nemate perlicu, komadić fiksnog olova. Tik do đegulina. Tako kad bacamo sve u more, da glavno klizeće olovo ne tuče uz đegulin i da ga ne sredi, da ne pukne. Znači, tu ga moramo staviti. I sad glavno olovo ne može doći do đeguline, ne može ga razbiti.